Putujući sedmi kontinent program je filmske pismenosti za osnovne škole koji Udruga Djeca susreću umjetnost provodi već 13 godina. Program se provodi sa osnovnim školama s ciljem podizanja njihove svijesti, znanja i gledalačkog iskustva na način da ih izlažemo filmovima s kojima se obično ne susreću. Program je počeo u Zagrebu prije 13 godina i onda se postepeno proširio na 17 različitih lokacija u Hrvatskoj. Sam program Sedmi kontinent nastao je zapravo na potrebama škola. I to osnovnih škola i na činjenici nepostojanja sustavnih školskih projekcija. Nismo se zadovoljili samo sa prikazivanjem filma, već smo shvatili da je nužno i potrebno prirediti metodičke prijedloge kako bi taj film u suradnji sa nastavnicima imao sav svoj utjecaj na djecu. Sami filmski naslovi su isto tako odabrani i kroz naše iskustvo rada u kinodvoranama, ali i u suradnji sa stručnjacima. Kolekcija Putujućeg sedmog kontinenta sastoji se od 40 različitih naslova koji su kroz godine selektirani, s kojima se radilo dugotrajno sa publikama koje su sad već različitih uzrasta. Dakle, iznimno je važno djecu izložiti kvalitetnom vrhunskom filmskom doživljaju. Nije dovoljno prikazati im samo sadržaj, važno je te prilike iskoristiti kako bi ih upoznali i sa filmskim kreativcima, filmskim profesionalcima. U našim programima odazvali su se do sada više od 1000 mladih filmskih redatelja, glumaca, producenata koji su nakon odgledanih filmova spremno podijelili s njima razloge zašto su se upustili u filmsko kreiranje i na koji način je i moguće se školovati i postati filmski djelatnik. Putujući sedmi kontinent se organizira u skladu sa nastavom, odnosno sa školskom godinom. Obično su to 2 ciklusa, proljetni i zimski ciklus. Dovoljno se prijaviti na naše kontakte na mrežnoj stranici www.sedmikontinent.org. Kroz ovih 13 godina u programu je sudjelovalo 170.000 djece na tih 17 lokacija kroz cijelu Hrvatsku, od Zadra, Rovinja, Osijeka, Zagreba i posebno otoka.